Da vam je netko 2011. godine, 2012. godine rekao da ćete dočekati trenutak kada će Bitcoin vrijediti 68, 69, preko 70 tisuća dolara, vjerojatno bi rekli da ste ludi i da ste zreli za luđačku košulju jer to zvuči tako nestvarno u tom trenutku, doslovno nemoguće. I zato ćemo sad prokomentirati neke stvari, mi će dosta kratko, 9 sekundi i nastavljamo. Vratili smo se malo u prošlost, kažu da je uvijek dobro izanalizirati malo prošlost da bi mogli uh, bolje i kvalitetnije razmišljati o budućnosti. I zato smo se morali vratiti u tu 2011. recimo 2012. u taj trenutak kad neki vizionar govori ej, Bitcoin će vrijedi 10.000 dolara, 20.000 dolara, 30.000 dolara, 50.000 dolara, a ti tamo gledaš taj neki Bitcoin vrijedi 1-2 dolara. Ti mu kažeš, alo, brate, ima ona izraka kad se kaže, ona, ona rečenica kad kaže, šta je s glavom čovječe, sti normalan? E tako sada. Michael Saylor kaže 2044. godine da će Bitcoin vrijediti 13 milijuna dolara. E sada, ja se kladim da i danas postoje ljudi i jučer koji su čuli tu izjavu koji su rekli, čekaj malo Michael, legendo šta je s glavom? Sti normalan? Čemu ti pričaš? 0.1 Bitcoina da će mi biti dosta da budem milijunaš za dva desetljeća pa, nema šanse, prijatelju ti si drogiran, ti si na nečemu, odnijelo te si ti normalan. A u biti možda bi trebali zaista malo zastati, pogledati o čemu taj čovjek priča, malo se educirati, pročitati koju knjigu, izračunati, uzeti digitalno, uzet papir i olovku, pogledati koliko je ostalo Halvinga do tada, šta bi se moglo događati i onda pogledate i kažete vidite, vi čovječe, pa 2011. 2012. godine onaj tip što su ga strpali u ludnicu pa i nije on bio baš toliko lud